Zašto ja ne gubim na kilaži, već mi se samo tijelo oblikuje i spada stomak? I kako da postignem i gubitak kilograma zajedno s time? Pa generalno tebi se dešava najbolja moguća stvar, a to je da skidaš potkožno masno tkivo, a gradiš vjerojatno mišić. To znači da si u umjerenom kalorijskom deficitu i generalno to je dobro. Ne znam koliko ti i zašto ti znači manja brojka na vagi, kažem ne znam o kojem višku kilograma se radi, ali to je dobra stvar što se dešava, tako da nastavi dalje. Ako želiš da vidiš veću promjenu na vagi, onda definitivno bi trebala povećati i kalorijski deficit, ali po meni ovo što ti se sad dešava je top. Pogotovo ako unosiš onako ok količinu hrane i ako ti je cijeli taj proces trenutno sad ugodan. Tako da nemoj se previše brinuti oko same brojke na vagi ako imaš ovakve rezultate kao što je oblikovanje tijela i nestaju centimetri sa stomaka. Po meni je to sasvim cool rezultat. Ovo pitanje nam pokazuje kako vam je još uvijek fokus samo na vagi, odnosno da jedino mjerilo napretka vam je šta vaga kaže, odnosno broj na vagi. A rekli smo da je vaga jedan od milion pokazatelja napretka, ne najbitniji, najvažniji, nego jedan od. Mani se vage i onoga što ona kaže. Nemoj da ona definira tvoj uspjeh, odnosno neuspjeh, odnosno da kad nešto dobro radiš i imaš uspjeh, da te ona uvjeri da nisi uspjela, odnosno da tvoj uspjeh pretvori u neuspjeh. Tako da, po svemu što si napisala, stvari idu odlično, a to što vaga kaže,